Drop it. I ćao svima s vama, ćao ljudi, s vama vole sa kanala Lige Vegeta, ljudi moji, u 12:20. I ljudi, danas ću pokazati kako da napravite intro za vaš YouTube kanal, pa ajmo da počnemo. Znači većina, jedan moj drug mi je pisao kako da napravim, pa ću ovaj video sasvim ovako za njega da napravim. I ljudi, pre samog klipa, ako ste novi na kanal, subscribe se na kanal, lajkujte klip. I ako želite dobiti pozdrav, napišite u komentarima jesam. Pa ajmo da krenemo. Znači sad pre svega, znači prvo trebate da instalirate jednu aplikaciju, znači koja se zove ovako, znači Power Director, znači ovo trebate da instalirate. Sad, izađete iz aplikacije, odete na vaš YouTube i kucate intro templates, znači ovo kucate, znači to, i sad nađete ovdje neke introve koji će vam se svidjeti, naprimjer ovo intro, ali nema ovdje tutorial za taj intro. Čiš imaš tu, imate, sad dajte ovdje link, naprimjer, samo da nađem, evo naprimjer, ovdje imate ove ovdje linkove i ako se svidi tamo neki intro ovdje, znači ja sam preko ovog, vidite, znači, naprimjer ako vi hoćete da skinete intro broj 7, odete, znači da nađete prije, ovdje pišete ovdje 7. intro, nađete ovdje da piše 7 tačka, pa idete ovdje link. Dobro, znači kada vam ovdje otvori, znači vas će otvoriti na... Čekaj, trebam preko onog sajta koji se zove Mediafire da skinemo. Znači sad, znači idete na ovdje link i... na primjer ovdje, idete just once. I sad, odete na ovaj link i ovdje će vam pisati fail do delete file, znači tu sam našao svoj intro koji sam bacio moj klip. Primjer moj full intro. Naprimjer ovo. Znači vi idete ovdje. A vam kliknete na taj link. Idete. I onda tako sad preko toga ovdje i preuzmete taj intro. Nakon toga će vam ovdje gore pisati da vam se instalira intro i to tapnete i tu će se vidjeti taj intro. Uđite na ovu aplikaciju Power Director. Ok. Sad. Odete ne projekt i kucate na primjer intro. Idete ovdje gotovo. Sad, šta sad treba da uradite? Trebate da ubacite ovdje intro koji meni umeće. Ne znam koji je ja. Znači vidite, ja sad ovdje imam, idemo da record master. Sad, prvo, znači idete ovdje, da mi je tu intro, idete ovdje plusić i ubacili ste ga. Sad uzmete ovo i ubacite. Znači, I da ste ljudi s ovom... evo. I evo, znači ovdje sad intro, znači vi ste ubacili upravo intro u svoj, u to i sad idete ovdje produkt video
i idete share on YouTube i izbacit će se na YouTube. I ljudi, ako se svidio klip, lajkujte, zaboravite se, subscribe na moj kanal i to je bilo to.